Svečana akademija posvećena Svetom Savi, najvećem srpskom prosvetitelju i utemeljivaču crkvi i školstva, prvom srpskom arhijepiskopu, koji je svojim primjerom i načinom života pokazao kako se slijedi Hristov put i ove godine upriličena je i u Prnjavoru. Pozdravnom rečju i prigodnim obraćanjem Svetosavsku akademiju otvorio je protojerej Duško Drinić, arhijerejski namjesnik prnjavorski. I danas mi svoj opstanak vidimo samo u što vjernijem sledovanju puta koji je proputio i nam u nasljeđe ostavio Sveti Sava. Sagledavajući sav taj značaj Svetoga Save za rod naš kroz vijekove, prosvjetljeni um Svetoga Vladike Nikolaja kliknuje: blago majci koja Savu rodi i Srbima dok ih Sava vodi. Besjedu o Svetom Savi govorila je profesor srpskog jezika Tatjana Milijević, koja je istakla da je ljubav u osnovi svetosavlja i pravoslavlja. Moja beseda nosi naslov Ljubav, da ne hramlje život naš. Naslov je praktično preuzet iz Savine besjede, Žičke besjede o pravoj vjeri, i negdje mislim da je to i osnovna poruka svetosavlja, pravoslavlja, i da ona sama sobom nosi prvu i osnovnu poruku, a to je ljubav. To je ono što ja želim prenijeti mladima, prvenstveno svojim učenicima, učionici, što god da radi, kako god da radi, prvi i osnovni pristup treba zaista da jeste ljubav. Predsjednik Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva prosvjeta iz Prnjavora, Slavica Slatinac, kaže da se između ostalog proslavljanjem 27. januara ispunjava osnovni zadatak očuvanje srpske kulture i tradicije. Osnovni zadatak prosvete je čuvanje srpske kulture i tradicije, i prosveta u našem gradu čuva tradiciju i proslavlja Svetog Savu kao jednu od najljepših svečanosti i akademiju, i zato i priređujemo akademiju u čast našeg prosvetitelja i naučitelja Svetog Save. U čast Svetome Savi u Prnjavoru je priređeno nekoliko kulturnih i svečanih aktivnosti, među kojima su druženje prosvjetnih radnika, svetosavske bal te svetosavske priredbe u školama koje gravitiraju ovoj opštini.